Cijene osnovnih životnih namirnica u Bosni i Hercegovini posljednjih mjeseci su značajno porasle, što sve više zabrinjava građane koji smatraju da je ekonomska situacija sve teža i neizvjesnija. Pitali smo građane kako se nose sa visokim cijenama osnovnih životnih namirnica. Nikako, Boga mi smo u mirovini jako teško. Vi znate kakva je situacija dok plati čovjek komunalije, a dok odete u dućan, to je jako skupo. Strašno, Bogom, ovo je baš strašno. Za bosanski standard i za stanovništvo Bosne i Hercegovine malo su baš cijene otišle gore. I žao mi je, da iskreno kažem, žao mi je jer dosta ljudi to ne može da podnese. Potrošačke cijene namirnica i usluga u Bosni i Hercegovini konstantno rastu. Za neke artikle povećanja cijena je veoma očigledno, dok se u ostalim slučajima radi o malim, ali konstantnim poskupljenjima koja skupa rezultiraju značajnim uvećanjima troškova života. Građani naše države svakodnevno se suočavaju sa sve težim uslovima za život. Više to nisu poskupljenja po 5 feninga, nego i po 10, 20, 30 i 50 feninga po jednom proizvodu. I što najviše pogađa većinu potrošača, to je poskupljenja prehrambenih proizvoda, osnovnih prehrambenih proizvoda, kao što su brašno i mlinsko-pekarski proizvodi, jestivo, sojno i suncokretovo ulje, zatim meso i mesne prerađevine, jaja, šećer i slatkiši, naravno sve vrste keksova. Znači, došlo je do jednog opšteg rasta cijena, i to rasta cijena koji je veći od 15, 20, 25, 40% kako koji proizvod. Prilikom izrade sindikalne potrošačke korpe u obzir je uzeta prosječna plata isplaćena u Federaciji Bosne i Hercegovine, te minimalni troškovi života četveročlane porodice koju čine dvije odrasle osobe i dva djeteta, od kojih je jedno u srednjoškolskom, a drugo u uzrastu osnovca. Svjedočimo rastu cijena, a izračunavanje potrošačke korpe izgleda ovako. Uzimamo u stvari stvarni troškovi života jedne četvoročlane porodice. Kada kažem stvarni troškove, mislim prije svega na račune za komunalne usluge, na primjer, kao i stvarne cijene prehrambenih proizvoda i higijenskih potrepština. Dakle, obilaze se trgovački centri i uzimaju se cijene koje su na dan taj za određene artikle. Gledamo da su uvijek isti artikli od istog proizvođača, upravo da bismo mogli pratiti kretanje cijena. Pokriveno sindikalne potrošačke korpe prosječnom platom je 41,59%. Pokriveno sindikalne potrošačke korpe minimalnom platom je 20,35%. U potrošačku korpu ulaze troškovi koji se odnose na prehranu i na stanovanje, higijenu, održavanje zdravlja, obrazovanje, odjeću i obuću, prevoz, kao i održavanje domaćinstva. Svjedoci smo svi mi. Evo, samo u prethodnih 6 mjeseci potrošačka korpa je narasla za nekih 300 konvertibilnih maraka. Taj iznos je čak i viši ako uzmemo negdje cijene koje su bile prošle godine. U suštini, mi od početka pandemije u stvari negdje svjedočimo kontinuiranom, ali stihijskom i kontinuiranom rastu cijena nekih najosnovnijih životnih namirnica, dakle onoga što u suštini je ljudima neophodno, jeli, za neki normalan život. Leila Čaušević-Sućeska iz Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine istaknula je da ljudi danas preživljavaju, kupuju samo ono što im treba i ono što je najjeftinije. Poziva nadležne da zaustave negativni trend kada je riječ o stalnom povećanju cijena.